Dobrodošli nazad na kanal Dnevna drama. Izgleda da će se Milijana Božić uskoro ostvariti u jednoj od najljepših životnih uloga, u ulozi majke. Ljepotica iz Pilatovića je proročica otkrila karte i predskazala sudbinu koju je ekskluzivno otkrila samo za Alo. Milijani predstoji veliki sukob sa mužem kojem ovdje stoje pare. Uspjeće od njega da izvuče neki novac, vidim joj u kartama, i dijete sa Milojkom. Oboje će biti u depresiji kada izađu iz realitija, rekla je proročica. Ukoliko se Milijana zaista porodi, imat će definitivno pravo na dio imovine od Milojka, koja prema pisanjima medija dostiže ukupnu vrijednost od čak pola miliona eura. Među tu imovinu spada 5 hektara zemlje u Barajevu, 2 stana u Beogradu i manje u Pilatovićima. Na njegovo ime se vodi i jedan stan gdje živi njegova čerka, a s obzirom da je Milojko izrazio želju da se razvede, ostaje nam da vidimo kako će se bitka za njegovu imovinu dalje odigravati nakon realitija Parovi 8. Šta vi mislite? Koliki će Milijana komad torte da dobije na kraju cijele ove sage? Ostavite u komentarima. Pratite naš kanal i dalje za sve najnovije vijesti sa estrade i svijeta realitija svaki dan.